Poštovani dragi gledaoci, assalamu alaikum, dobrodošli u najnovije izdanje emisije Dialogin. Dialogin.tv web stranica je putem koje nas možete svakodnevno pratiti. Vi nas također možete pratiti putem naše Facebook stranice, ali i YouTube kanala. Kao što ste već navikli, svake sedmice donosimo vam zanimljive teme, baš kao i u ovom izdanju. U ovom izdanju naša tema je odnos roditelja i omladine. Saznajte u nastavku koliko je značajan odnos roditelja i omladine, o kakvom se to odnosu radi, te koliko sam virtuelni svijet, odnosno internet, utječe na naš realni svijet. Dragi gledaoci, pratite najnovije izdanje emisije Dialogin. Naša tema je odnos omladine i roditelja, odnosno odnos roditelja i djece. Naša gošća je gospođa Nizama Hujdur, koja je diplomirani socijalni radnik, trenutno uposlena u službi socijalne zaštite općine Novo Sarajevo. Iza sebe ima 25 godina dugogodišnjeg rada. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. Evo za početak u kontekstu naše teme, kada govorimo o samom odnosu između roditelja i omladine, o kojim to rizičnim ponašanjima možemo govoriti? Kada govorimo o rizičnim ponašanjima kod djece, možemo govoriti o sljedećim ponašanjima. To su agresivnost djece, sklonost laganju i varanju, neosjećanje krivnje za određene postupke koje rade, zatim nesaradnja sa vršnjacima, neučestvovanje u organizovanim slobodnim aktivnostima, izostajanje za nastave, što je veoma često, neodgovornost na svakodnevne obaveze, neadekvatno korištenje slobodnog vremena i tako dalje. Evo, kada govorimo o neadekvatnom korištenju slobodnog vremena, šta biste tu naglasili? Pa tu bi naglasila da djeca vrlo često u svom slobodnom vremenu prekomjerno koriste internet, odlaze u kafiće, lutaju ulicama, dugotrajno spavaju, onda ne žele da se uključuju u nekakve hobije, sekcije, sportske aktivnosti i tako dalje. Nakon toga kreću u pušenje, opijanje, lošu komunikaciju i tako dalje. Spomenuli ste da dosta vremena provode za internetom, a na koji način da roditelji ipak kontrolišu svoju djecu, saznajte u nastavku. Našu gošću ćemo u nastavku pitati, kao što smo najavili, na koji način uputiti samo dijete da na najadekvatniji način iskoristi sadržaj koji se nudi na internetu, da prepozna ono što je dobro, odnosno ono što nije. Ovdje je najbitnije da roditelji kompjuter koji djeca trebaju da koriste u svrhu novih saznanja, a ne u svrhu zloupotrebe. Da. Da kompjuter stoji na vidnom mjestu, po mogućnosti u dnevnom boravku. Da. Tako da roditelji mogu svakodnevno da nagledaju korištenje interneta od strane djeteta. Najbolje je bilo kad bi mogli od djece dobiti password. Password koji bi im koristio da mogu jednostavno vršiti kontrolu. Drugim riječima, da postoji jedna otvorena komunikacija između samih roditelja i djece. Budući da već dugo godina radite u službi za socijalnu zaštitu, kakva su dosadašnje iskustva, posebno kada se osvrnemo na posljednjih nekoliko godina, kada je u pitanju ta sama zloupotreba i ljudi koji se možda lažno predstavljaju putem interneta i dolaze do maloljetnika? Pa bilo je nekoliko baš ekstremno teških slučajeva vezano za djecu koja su nakon takvih radnji bila psihološki u teškom stanju. Te je bilo potrebno duži niz radnji i aktivnosti od strane centara za mentalno zdravlje, pa čak i kliničkog centra, da bi se djeca izvukla iz situacije u kojoj su se našli. Šta je to što vi činite? Kako izgleda, da kažemo, jedan proces? Nakon prijave
takvog događaja, služba socijalne zaštite izvrši kompletnu observaciju strane predstavnika cijelog stručnog tima, a to podrazumijeva socijalnog radnika, psihologa, pedagoga i po potrebi i pravnika službe, te nakon tih svih observacija savjetodavnog rada, kako individualnog, tako i sistemski se pristupa vezano za pomoć i rješavanje takvog stanja u kojem se našlo dijete. Da, znači problem treba prvo uočiti, roditelji se vam se svakako trebaju javiti da uoče problem, da vide da nešto nije u redu, kako bi se dalje sistematski pristupilo rješavanju istog. Portal Mucanje, kom u članku Kvalitetan odnos roditelja i djece piše: uloga roditelja zasigurno je najzahtjevnija životna uloga, stoga biti dobar roditelj nije jednostavno u današnje vrijeme. Najveći problem današnjice predstavlja loša i premala komunikacija, bilo da se radi o komunikaciji između partnera, prijatelja ili pak komunikacija roditelja i djece. Bošnjacinet u članku Utjecaj medija na odgoj djece piše: na zajedničkom porodičnom okupljanju neizostavno je i uključen TV. Ukoliko on uspije privući pažnju prisutnih, ništa od razgovora i druženja. Međus islamske zajednice Tuzla u članku koji odgovara na pitanje da li internet narušava kvalitetu života, kao zaključak izdvaja sljedeće: iz svega navedenog može se zaključiti da internet značajno utječe na kvalitetu života svojih korisnika. No to zavisi o korisnicima, hoće li provoditi dane uz online igre i komunikaciju preko interneta, zanemarajući svoje važne offline aktivnosti i druženja. Vraćamo se u studio, koristim priliku da se zahvalim svima vama ponaosob, cijenjeni gledaoci, što aktivno učestvujete u našim emisijama i evo, u vezi sa tim, u nastavku imamo Skype poziv. Odgajati dijete nikada nije bilo lako, ali čini mi se da je ranije bilo mnogo jednostavnije. Današnje djece su informatički i naprednije, ali nekadašnje generacije su bile itekako emotivno zrelije, samostalnije i znali su se bolje brinuti o sebi. Porodica je bila čvršća i roditelji su uvijek imali nekoga u porodici ko će se brinuti o njihovom djetetu onda kad su oni daleko. Tako, makoliko daleko bilo i od svojeg djeteta, roditelji su znali šta njihovo dijete radi u tom trenutku. Danas roditelj može sjediti pored svog djeteta, a da ne zna kojim to virtualnim svijetom njegovo dijete hodi. O manipulativnoj ulozi medija i interneta mnogo se govori, ali se nažalost ništa ne poduzima. Nargila barovi su prepuni 13-godišnjaka, što zaista može biti pogubno. Roditelji u tom strahu da zaštite svoje dijete mogu i uskratiti dijete za neke lijepe trenutke i podići zidove. Zidovi mogu biti zaštita, ali i izolacija. Uvijek postoji opasnost da dijete koje odabere neki drugi put i odbije neke izazove generacije, uvijek postoji opasnost da to dijete da može biti odbačeno, što može itekako velik emotivni teret biti za to dijete. U svakom slučaju nije lako ni roditeljima, ni djeci. Treba više razgovora, više zajedničkog slobodnog vremena i ono što možda roditelji trebaju da rade jeste da malo rasterete djecu od nekih vanškolskih aktivnosti. Šteta je da to malo slobodnog zajedničkog vremena djeca provode na kurseve, sportove, muzičke radionice. Treba biti umjereni u svemu, u toleranciji, strogoći, ali i u ambicijama. Jedino ljubav jedni za druge ne smijemo štiti. Zahvaljujemo se Zehri na tome što je podijelila svoje mišljenje kada je u pitanju naša tema i evo upravo je naglasila da roditelji ipak trebaju biti umjereni, ne previše strogi i naglasila je bitnost samog razgovora djece i roditelja. Mi u nastavku imamo još jedan Skype poziv, sa nama je Zaima. Dobar dan, želim da pozdravim vaše slušalice. Zovem se Zaima Srebrniković. Prosvjetnik sam, radnik u penziji.
htjela bi nešto reći o odnosu roditelja i djece. U današnje vrijeme odnos roditelja i djece mnogo se je promijenio za razliku od prošlih vremena. Djeca se sve više udaljavaju od roditelja, a tako i roditelja od djece. Malo vremena posvećuju jednim drugima. Roditelji su malo upoznati i sa problemima s kojima se susreću njihova djeca. Djeca najviše vremena provode na internetu uz razne igrice. Roditelji nisu ni svjesni koliko na internetu vrebaju opasnosti za njihovu djecu. Djecu treba upoznati šta smiju, a šta ne smiju gledati i odrediti im vrijeme kad mogu biti na internetu. Malo vremena roditelji provode u razgovoru sa svojim djecom, odlaskom u šetnju, kino, pozorište. I upravo je to i razlog zbog čega ne upoznaju sve probleme s kojima se susreću njihova djeca. Tek kad se nešto desi, onda shvate u čemu su pogriješili. Za razliku od prošlih vremena, roditelji su jako puno vremena provodili sa svojim djecom. Djeca su bila više društvena i više su vremena provodili sa svojim vršnjacima i sa svojim roditeljima, za razliku od danas, gdje se više djeca udaljavaju i od svojih drugara, svojih prijatelja i najviše provode vremena igrajući razne igrice koje ih vrebaju na internetu. Mi se zahvaljujemo našim gledaocima što aktivno učestvuju u našim emisijama. Zahvaljujemo se evo našim gledateljkama Zaimi i Zehri što su podijelili se nama upravo mišljenja o našoj temi. A evo našu gošću ćemo pitati, gospođo Nizama, vaš osvrt na ovo što smo čuli. Koliko je značajno da roditelji provode vremena sa svojom djecom, da dijeli sa njima njihove probleme, da razgovaraju, da ih se slušaju, da jednostavno budu tu kada su u pitanju njihovi usponi i padovi, da dijele njihove uspone, odnosno uspjehe i da budu uz njih u svakom trenutku koji je za dijete onako poseban i značajan. I itekako je veoma značajan prisustvo roditelja u životu djeci, u njihovim uspjesima, padovima. Ko će bolje shvatiti dijete od roditelja? Jako je bitno saslušati dijete, na pravi način razumjeti njegove dileme, nelagode, strepnje. Naći uvijek vremena za svoje dijete. I kad je najteže, i kad smo u najvećim problemima zauzeti, uvijek trebamo naći vremena i saslušati naše dijete i vidjeti šta se to s njim dešava, koji su to njegovi trenutni problemi, kakvi su planovi, šta želi. Jednostavno, naš uloga roditelja je da osluškuje svoje dijete. Da, kao što ste rekli, da ga sasluša, da razgovara sa njim i da vidi šta je to što dijete želi. Podsjećam vam, naše gledatelje, da je naša tema odnos roditelja i omladine, a mi u nastavku imamo poziv. Znači, prije svega selam za sve u studiju. Moje ime je Bugari Merjem i velika mi je čast što imam priliku da kažem svoje mišljenje na ovu temu. Dakle, tema odnos roditelja prema djeci je jako važna i aktuelna tema danas. Mislim da odnos između djece i roditelja dosta se promijenio od onog kakav su oni nekad imali. Svem u tome mislim da su prouzrokovali današnji savremeni trendovi, tehnologija, internet i tako dalje. Djeca, to jeste omladina, danas se više vremena provode na društvenim mrežama, zatvaraju se u sebe i udaljavaju od svoje porodice. Misle da su im svi ostali bolji prijatelji, što je naravno pogrešno. Uvijek se nekako dotaknemo te teme interneta. Međutim, moramo znati koristiti sve njegove pogodnosti, a ne da on koristi nas, naše vrijeme, roditelji itd. Također, ima i onih situacija gdje roditelji nemaju vremena da se posvete svojoj djeci i
Jako je bitno ispravno odgajanje djeci, razgovor sa njima, jer zaista ništa drugo ne smije biti važnije od njih. Tako da pojedini roditelji ne znaju se više više se posvećuju poslu i tim nekim materijalnim zadovoljavanjem nego vođenju brige o svojoj djeci, gdje su, s kim su, u kojem su okruženju itd. Mislim da je krivica obostrana. Neka djeca udalje se od roditelja zbog njihove nepažnje, neinteresovanja, dok u nekim situacijama djeca su preokupljena standardima 21. vijeka i sve što on nosi, od internet bolesti do sve ove tehnologije koja nam se danas nudi. Zahvaljujemo se na pozivu i ja svakako posjećam naše cijenjene gledaoce da nam se mogu javiti putem broja telefona kojeg upravo vidite, a evo kolege iz režije mi javljaju da imamo još jedan poziv, sa nama je Merima. Esselamu alaikum. Alaikum salam. Moje ime je Merima. Moje mišljenje je vezano za uticaj interneta na porodicu. Jeste da internet jako mnogo negativno utječe na porodicu, da stvara razdor iz razloga što mnogo vremena se posvećuje internetu, svako ima različite interese, prati programe koji njega zanimaju i onda ljudi međusobno u porodici nemaju vremena jedni za druge. Obzirom da danas svako ima telefon i brz pristup internetu, ljudi sve više i više vremena provode na internetu, jako malo razgovaraju, a samim tim gube međuljudski odnos, odnosno odnos u porodici. Iskreno bih voljela da dosta manje vremena djeca provode na internetu, jer ona jako loše utiču. Djeca postaju agresivna zbog interneta. I to dodatno, znači, pogoršava odnos. Ali eto, mislim da djeci, da nas i roditelji isto to rade. Nadam se da će mediji i drugi razni seminari, edukacije da utiču, da savjest ljudi proradi, da se malo okrenemo jedni drugima, a ne internetu. Toliko od nas. Zahvaljujemo se na pozivu. Ono što je upravo naša gledateljka Merima prokomentarisala prije nekoliko trenutaka jeste to da danas roditelji, a ne samo djeca, provode dosta vremena za internetom. A mi smo svjedoci toga da su roditelji primjeri i uzori samoj djeci. Koliko su danas oni adekvatan uzor i na koji način možda da se djeca više izbliže sa svojim roditeljima, da više vremena provedu zajedno, a ne i to vrijeme kada su zajedno, da ga ne provode na jedan kvalitetan način, da svako uza sebe ima mobitel, tablet ili pak laptop. Da. Prepreke su se uglavnom u toj komunikaciji odnose na nedostatak umijeća slušanja. Da. Od strane i roditelja i djeteta uzajamno. Znači, tu je prekidanje razgovora, nedostatak dovoljne pažnje jednog na drugog, zatim držanje pridika od strane roditelja, a da pritom ništa ne čine, da ličnim primjerom pokažu djetetu kako se treba ponašati. Kritikovanje vrlo često, podzanje tona, odnosno glasa, jel? Isticanje da je uvijek roditelj u pravu, iako svojim primjerom ne pokazuje ništa pozitivno kad djetetu. Vrlo često i podcjenjivanje djece. Da. Evo, možda bi bilo također lijepo da se dotaknemo samih aplikacija danas koje svako od nas ima, od WhatsAppa, Vibera i tako dalje. Nerijetko se svakodnevno komunikacija koju ste upravo spomenuli svodi na jedan chat, na dopisivanje čak i između samih roditelja i djeci. Znači, šalju se
tekozvane, sličice i tako dalje. Koliko to zamjenjuje njihov svakodnevni razgovor, jedan zagrljaj, toplu riječ? Nikako. Nikako ne zamjenjuje ni jedan zagrljaj, ni jednu toplu riječ, nikakva sličica, nikakva poruka ne može zamijeniti živu riječ i niti pokazati emociju kakva bi trebala biti fizička emocija između roditelja i djece. Zašto je to izostalo danas? Evo, izostaje iz dana u dan sve više i više. Prosto kriza inače u društvu, kriza poštovanja u tim nedostatak odnosa u kompletnoj porodici. Porodica, i samog znači, razgovora gubi i slušanja kojeg da ste spomenuli. Pokušajte, evo kako je naša gošća rekla, cijenjeni roditelji, možda da osluškujete svoju djecu i da prepoznate šta je to što je njima najpotrebnije. Tema odnos djece prema roditeljima. Odnos djece prema roditeljima danas trenutno vjerujem da može biti mnogo bolji. Ali eto, imamo danas islamskih porodica ovdje u našem Sarajevu gdje stvarno poštuju roditelji, gdje vlada taj stari bosanski odnos između djece i roditelja. Ja nastojim samim tim da tako odgojim svog sina i moja žena isto. Tako da eto, imamo, to nam je polovično. Ona djeca koja se verska odgajaju, samim tim će biti i bolja prema svojim roditeljima, dok ona koja se ne odgajaju verski neće. Jer sekularizam ne vodi nigde. Ja sam sad skrenuo malo politički, ali eto. Ja mislim da se roditelji trebaju malo više truditi oko djece, da uspostavi bolju vezu sa njima, da svoje dijete izvedu na pravi put. A što se tiče interneta, mislim da im treba malo manje, da kažem, da im zabraniti pristup. Jer ja u svoje vrijeme sam izlazio naprijed kao sva normalna djeca, igrao sam i ništa ne fali. Neizostavan je značaj porodice za naše društvo. Porodica je sama ćelija našeg društva. Nerijetko se ta fraza svakako koristi. Međutim, koji su to rizični faktori porodice? Kad govorimo o rizičnim faktorima vezanim za porodične karakteristike, tu možemo navesti prisustvo, vrlo često nepotpunost porodice je na najčešćem mjestu. Zatim porodična mobilnost također zna uzrokovati određene probleme u razvoju djeci. Mentalno zdravlje roditelja vrlo često također stvara probleme u odgoju djeci. Čest veći broj djece u porodici također. Jednoroditeljske porodice. Neka prošlost roditelja u smislu kriminogenosti ili ne znam nija, prosto što vrlo često dovodi i do nestabilnih porodičnih prihoda i prisustvo nasilja, naravno, porodičnog nasilja u porodici. Cijeni gledalci, ostanite sa nama još narednih nekoliko minuta. Pratite emisiju Dijalog In. Dragi gledaoci, mi polako privodimo kraju. Koristim priliku da vam se zahvalim gospođi Nizama na gostovanju i izdvojenom vremenu i želim vam mnogo uspjeha u vašem radu. Hvala na poziv. Dragi gledaoci, zahvaljujem se i vama što nas pratite. Koristim priliku da vas podsjetim da nas možete pratiti putem naše Facebook stranice. Također, pratite nas i putem našeg YouTube kanala. Podsjećam da nas također možete pratiti i na našoj web stranici dialogin.tv, na kojoj možete pronaći dosta zanimljivosti, novosti, također zanimljivih komentara. Očekujem od vas. U posljednje vrijeme, evo, naše kolege su se potrudile da aktiviraju i postave forum na kojem svakako su vaši komentari dobrodošli, otvoreni za diskusije.
Cijenjeni gledaoci, koristim priliku još jednom da vam se zahvalim što ste nas pratili, a do narednog izdanja svako dobro i assalamu alaikum.